2020. godinu u Međugorju žele što prije zaboraviti. Stranih turista gotovo da nema, a sezonu barem malo spašavaju domaći. Na ovu godinu praktično orijentirani jedino na taj manji dio domaćih hodočasnika koji u biti mogu iznijeti nekih do 20% naše sezone, a sve ostalo je dakle na stranim hodočasnicima. Prema tome, to je nekav naš statistički dakle broj za ovu godinu. Za vrijeme boravka u Međugorju sreli smo tek 20 stranih turista iz Irske koji u Međugorju borave tjedan dana. Iako je ulazak stranim državljanima u Bosnu i Hercegovinu dopušten uz negativan PCR test, ovdje u Međugorju nam kažu da su rijetki oni koji se odluče doći. Razlozi su naravno poznati i jasni. Ljudi ne žele plaćati testiranje, doći u zemlju u kojoj ima zaraženih i po povratku u matičnu zemlju ići u izolaciju. Evo, mi smo do duše imali nešto malo ljudi iz Poljske koji su i po takvim uvjetima ipak evo, znali doći i izaći i oni su na neki način osvjetlali, možemo reći, ovakvim vremenima tu, iako su oni zadnjih nekoliko godina praktično postali i perjanice što se tiče broja hodočasnika iz Poljske. Sve oči u Međugorju uprte su u 2021. godinu kada se obilježava 40. obljetnica ukazanja. Nadamo se da će se do proljeća, možda i do ljeta iduće godine stanje popraviti, pa da ćemo onda moći ovako optimističnije gledati i najavljivati dolaske iz svih krajeva svijeta. A hoće li se stanje popraviti, teško je prejudicirati. Ako ne dođe do neke svjetske prekretnice i pojave cjepiva, nema ih što puno ohrabriti.